Hello everyone! Dragi prvašići, danas ćemo riješiti checkpoint 6 i ponoviti sve što smo naučili u ovoj cjelini. Open your books, otvorite knjige na stranici 90-91. Pripremite a pencil, a rubber and a pen. Nakon svake upute, odnosno objašnjenja zadatka, pritisnite pauzu i riješite ga. Krenimo! Let's start! Task 1. Match the stickers. Ovdje ćete nalijepiti naljepnice. Pročitajte riječ koja piše ispod kvadratića i odlučite koju naljepnicu treba nalijepiti. Task 2. Poslušat ćete kratki audio zapis i u svakom redu zaokružiti onaj dio lica koji čujete. Ready? Let's start. 1. Eyes. 2. Mouth. 3. Ears. 4. Nose. Task 3. Look and complete. Who can you see in the picture? A boy and a girl. Prvo nam boy govori sve što zna i može, a zatim i girl. Vaš je zadatak da umjesto sličica napišete riječi. Ukoliko vam je zadatak težak, možete se poslužiti svojom classbook i notebook, udžbenikom ili bilježnicom. Task 4. Listen and repeat. Poslušajte i ponovite. V. Van. W. Well. X. Box. Y. Yo-yo. Z. Zip. Well done! Sada možete pritisnuti pauzu i provjeriti jeste li sve zadatke riješili i dovršiti ono što niste. Slijede rješenja. Take your pens. Pripremite penkale i za svako točno rješenje stavite kvačicu. Krenimo sa task 1. A guitar, a piano, a drum, a trumpet, a recorder. Za svaki točan odgovor, odnosno za svaku točno naljepljenu sličicu, stavite kvačicu. Task 2. Eyes, mouth, ears and nose. Za svaku točno zaokruženu sličicu, stavite kvačicu. I can play the guitar. I can sing and I can jump. Pažljivo provjerite sve riječi, jeste li ih dobro napisali i ukoliko jeste, za svaku stavite kvačicu. I can play the recorder. I can skip and I can dance. Ponovno pažljivo provjerite sve riječi, jeste li ih dobro prepisali i za svaku točno stavite kvačicu. I za kraj, ne zaboravite samo procjenu, koji ću oblik obojiti. Ako smatram da trebam većinu sadržaja ponoviti i uvježbati, obojit ću a square. Ako smatram da samo neke sadržaje trebam ponoviti i prisjetiti se, obojat ću a triangle. Ako smatram da sam uspješno svladala sve sadržaje, obojit ću a star. Dragi prvašići, to je sve za danas. Ne zaboravite posjetiti svoj digitalni udžbenik i ponoviti pjesmice i priče koje smo naučili u ovoj cjelini. Bye!